Na Desire 510 prednja kamera je samo VGA dok stražnja ima 5 megapiksela ali bez autofokusa i bez bljeskalice što je za današnje pojmove stvarno slabo. Aplikacija fotoaparata se uključuje nakon pola sekunde i okidanje je trenutno, ali okidanje je trenutno samo zato što nema autofokusa nego imate fiksni fokus. Sučelje aplikacije kamere se meni osobno ne sviđa na svim HTC-ovim mobitelima sučelje je dosta komplicirano, komplicirano mi se prebaciti sa stražnje na prednju kameru i obrnuto, e, ima par nepotrebnih koraka više. A ove odmah dostupne opcije tu sa strane, njih trebate prvo uključiti i ono, nepotrebne su mi za ovaj rang kamere. Kvaliteta fotografija sa stražnje kamere je dosta loša. Detalji su uništeni i zrnati, boje su malo ispravne. I naravno, nema autofokusa, tako da što dobijete, dobijete. U uvjetima slabijeg svjetla fotke su pak potpuno neupotrebljive. Vide se samo obrisi, kao da je neko crtao sliku. Desire 510 snima video u Full HD 1080p rezoluciji. Sa dobrim svjetlom to izgleda dobro, ako ne mičete kameru. Jer nema autofokusa, pa se sve trese. E, po noći to izgleda dobro ako opet ne mičete kameru jer u suprotnom trzanje je nepodnošljivo. Ukupno rekao bi da je video malo bolji nego fotografije, ali sve ovo je zaista ispod prosjeka klase. Prednja Vega kamera ima malu rezoluciju, ali su po meni fotke bolje nego sa stražnje kamere. Nema toliko šuma i zapravo ćete dobiti koju upotrebljiv selfie. Uvjetima smanja svjetla, prednja kamera opet daje čak solidne rezultate. Video s prednje kamere je trzav i zrnat, ali je donekle upotrebljiv za nešto osnovno kad baš morate nešto snimiti. U uvjetima slabijeg svjetla pak ništa se ne vidi. Na kraju moj zaključak je da ako kupite ZR510 bolje je koristiti prednju kameru nego stražnju. Iako ima samo VGA, dakle 640x480 piksela, jako mala rezolucija, fotke su opet nekako čišće i kvalitetnije nego sa stražnje 5 megapikselne kamere. Na kraju pozivam vas i da pogledate koliko je HTC Desire brz, zato sam snimao poseban video i naravno pogledajte moju recenziju HTC Desire ako već niste. Hvala na gledanju.